U emisiji Moje normalno razgovaramo o osobama s invaliditetom i upoznajemo njihovu stranu priče. Slušate emisiju Moje normalno. Dobro jutro. U današnjoj emisiji posjetit ćemo udrugu koja je od vitalne važnosti za osobe s invaliditetom s našeg područja. Riječ je o Udruzi invalida rada Zagreba. Invalidi rada su osobe kod kojih postoji oštećenje koje uzrokuje smanjenu radnu sposobnost na najmanje 12 mjeseci. U Hrvatskoj najveći broj osoba s invaliditetom, njih 45%, je u radno aktivnoj dobi. Udrugu invalida rada Zagreba predstavila nam je magistra Ana Marija Lazić, voditeljica stručne službe. Udruga invalida rada Zagreba osnovana je 1966. godine. Ciljevi osnutka su bili, a i danas jesu, aktivno sudjelovanje u društvenoj i individualnoj skrbi za invalide rada i ostale osobe s invaliditetom i doprinos zaštiti i unapređenju socijalnog, zdravstvenog, gospodarskog i pravnog položaja invalida rada i ostalih osoba s invaliditetom. U skladu s tim ciljevima vizija Udruge invalida rada Zagreba je ravnopravna prihvaćenost osoba s invaliditetom u svim segmentima društvenog života i u skladu s time misija je promicati, štititi i poboljšati prava osoba s invaliditetom i ojačati društvenu svijest o ravnopravnosti i jednakosti svih građana. Udruga invalida rada Zagreba danas djeluje od 2007. godine, djeluje u gradskom prostoru u Zagrebu na adresi Nova cesta 86. Radno vrijeme je od ponedjeljka do petka od 8 ujutro do 8 navečer. Trenutno ima 9 zaposlenika i 45 volontera. Po čemu će se pamtiti prošla godina za Udrugu invalida rada Zagreb i koje su sve projekte proveli? U 2023. godini značajno je to da je Udruga invalida rada Zagreba završila provedbu svog prvog europskog projekta, odnosno projekta koje je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda i Ured za udruge Vlade Republike Hrvatske. Uz to u toj godini značajno je i to da je Udruga invalida rada Zagreba održala izbornu sjednicu skupštine. Na toj sjednici su izabrani članovi za predsjednicu, dopredsjednicu, članove upravnog nadzornog odbora i suda časti na mandatu od 4 godine. Predsjednica udruge i dalje je gospođa Nada Vorkapić koja je bila i predsjednica u prošlom mandatu. Što se tiče provedenih projekata, bilo ih je nekoliko. Jedan od njih je projekt koji je sufinancirao grad Velika Gorica. Naziv je projekta Bio zdravi i sigurni na kvintal. To je projekt koji je 4. godinu za redom Udruga invalida rada Zagreba provela, a riječ je o rekreacijskom plivanju i pravnom savjetovalištu, odnosno aktivnostima koje su bile besplatne za sve osobe s invaliditetom s područja Velike Gorice i okolice. Drugi projekt je trogodišnji program naziva Savjetom prema inkluziji koji sufinancira grad Zagreb, a riječ je o stručnim savjetovanjima u području logoterapije, psihoterapije i socijalno-inkluzivnog savjetovališta. Treći program je program koji se zove Arturiranje, sufinancira ga Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, a zapravo uključuje organizaciju i provedbu različitih i brojnih umjetničkih aktivnosti koje provodimo u vidu raznih radionica, a onda i javnih izložbi i nastupa. Osim toga, Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva sufinancirala je i dalje sufinancira rad udruge kroz institucionalnu i organizacijsku podršku. Ono što je dosta značajno za ovu godinu je da je ove godine Udruga invalida rada Zagreba partner Centru za promicanje zajedništva istinskih vrijednosti Pravi put, kojem je odobren program Zaželi. Naziv je Zaželi pomoć i podrška u domu. Kroz taj program će od 2. mjeseca 2024. godine do 1. 2027. biti organizirano pružanje usluge
potpore i podrške u svakodnevnom životu osobama starijim od 65 godina i punoljetnim osobama s invaliditetom, a to će se određivati kroz organiziranu prehranu, obavljanje kućanskih poslova, održavanje osobne higijene i zadovoljavanje drugih svakodnevnih potreba uz isporuku paketa kućanskih i osnovnih higijenskih potrepština. Naša današnja gošća je magistra Anamarija Lazić, voditeljica stručne službe u Udruzi invalida rada Zagreba. Puno se priča o novim promjenama zakona i većim pravima za osobe s invaliditetom. Koliki su pomaci, saznajemo u nastavku emisije. U međuvremenu glazbeni odbor. Slušate emisiju Moje normalno. U emisiji Moje normalno razgovaramo o osobama s invaliditetom i upoznajemo njihovu stranu priče. Slušate emisiju Moje normalno. Evo nas opet. Naša današnja gošća je magistra Anamarija Lazić, voditeljica stručne službe u Udruzi invalida rada Zagreba. Pričali smo o udruzi i o projektima koje provode. U nastavku saznajemo koji su se napreci dogodili u prošloj godini vezano za prava invalida, što je vidljivo i u promjenama zakona. U području prava osoba s invaliditetom tijekom prošle godine i početkom ove godine dogodili su se brojni pozitivni pomaci. Sredinom prošle godine, s prvim danima srpnja, stupio je na snagu Zakon o osobnoj asistenciji. Tim zakonom konačno su regulirane usluge osobne asistencije, tako da su definirani kriteriji i za korisnike i za pružatelje usluga. Određeno je tko može biti izvršitelj usluge na terenu, određeno je vrijeme korištenja usluge, ali i financiranje same te usluge. Krajem prošle godine, odnosno sredinom mjeseca studenoga, usvojen je Zakon o povlasticama u prometu. Taj je zakon prvenstveno donio značajne promjene u samom postupku ostvarivanja povlastica u prometu, jer je tim zakonom određeno da korisnici povlastica u prometu te povlastice ostvaruju na temelju nacionalne iskaznice za osobe s invaliditetom. Uz tu iskaznicu tim istim korisnicima izdaje se i europska iskaznica za osobe s invaliditetom koja služi za ostvarivanje pogodnosti u području zdravstva, turizma, kulture i sličnih kod onih pružatelja usluga koji će odlučiti korisnicima iskaznice davati takve pogodnosti, a taj popis je u fazi kreiranja pa te informacije tek očekujemo. Taj isti zakon je propisao i europsku parkirališnu kartu koja mijenja dosadašnji znak pristupačnosti. Nadležnost za izdavanje svih tih javnih isprava je prenesena Agenciji za komercijalnu djelatnost, dakle takozvani AKD. Ta agencija te isprave izdaje na temelju podataka koje prikuplja iz registra osoba s invaliditetom, pa je jako važno da korisnici prethodno provjere da su njihovi podaci u tom registru točni, jer AKD na temelju tih podataka šalje na prijavljene adrese korisnika te iskaznice. Uz sve te navedene promjene od 1. siječnja ove godine na snagu je stupio i nov Zakon o inkluzivnom dodatku, čiji je cilj izjednačiti mogućnosti za uključivanje osoba s određenim stupnjem funkcionalnog oštećenja u svakodnevni život na način da se kroz inkluzivan dodatak pridonese primjerenom životnom standardu i boljoj socijalnoj zaštiti istih. Eto, na taj odgovor na to pitanje sam zatražila pomoć pravnice koja je zaposlena u Udruzi invalida rada Zagreba, Ivane Ungar. Magistra Anamarija Lazić otkrila nam je što je to projekt Zaželi, kako se može razgledavati Maksimir u električnom vozilu. Zaželi, pomoć i podrška u domu, naziv je trogodišnjeg projekta čiji je cilj povećanje socijalne uključenosti i prevencija institucionalizacije ranjivih skupina osiguravanjem dugotrajne skrbi. Udruga invalida rada Zagreba je partner na projektu, dok je nositelj Centar za promicanje zajedništva i istinskih vrijednosti Pravi put. Kao što sam i ranije spomenula, projektom je predviđeno pružanje usluga potpore i podrške u svakodnevnom životu osobama starijim od 65 godinama i punoljetnim osobama s invaliditetom, a ta će se podrška očitovati kroz organiziranu prehranu, obavljanje kućanskih poslova, održavanje osobne higijene i zadovoljavanje drugih svakodnevnih potreba, kao i isporuku paketa kućanskih i osnovnih higijenskih potrepština.
Što se tiče razgledavanja Maksimira, Park Maksimir osigurao je električno vozilo za osobe s invaliditetom koje je prilagođeno i za prijevoz osoba u invalidskim kolicima. Svaka zainteresirana osoba s invaliditetom može dogovoriti razgledavanje Parka Maksimir u tom vozilu, a za to se potrebno prethodno javiti Parku Maksimir, odnosno poslati im prijavu putem njihove elektroničke adrese. Nismo se vozili u električnom vozilu, ali u dobrom društvu magistre Ana Marije Lazić stigli smo i do glazbenog predaha, pa se vraćamo razgovoru. Slušate emisiju Moje normalno. U emisiji Moje normalno razgovaramo o osobama s invaliditetom i upoznajemo njihovu stranu priče. Slušate emisiju Moje normalno. Lijepi pozdrav! Najveći postotak osoba s invaliditetom su u radno sposobnoj dobi, stoga se smatraju invalidima rada. Dakle, osobe kod kojih postoji oštećenje koje uzrokuje smanjenu radnu sposobnost na najmanje godinu dana. Za sve njih na našem području djeluje Udruga invalida rada Zagreba, koja radi na povećanju prava i boljitku svojih članova kroz razne programe koje provode. Na koje programe udruge mogu računati članovi u ovoj godini otkrila nam je voditeljica stručne službe u Udruzi invalida rada Zagreba, Ana Marija Lazić. U ovoj godini Udruga invalida rada Zagreba planira organizirati i provesti nekoliko dugogodišnjih aktivnosti, pa će tako provoditi program Mobilni tim. Riječ je o pružanju besplatne pomoći teško pokretnim ili nepokretnim članovima udruge. Riječ je o primarnoj pravnoj i socijalnoj pomoći, nabava i dostava potrepština, namirnica i lijekova, mogućnost obnove članarine u udruzi i informiranje o aktivnostima udruge i općenito o aktualnostima vezanim uz osobe s invaliditetom. Program Pravno savjetovalište je program u okviru kojeg članovima Udruge invalida rada Zagreba osiguravamo pružanje besplatne primarne pravne pomoći, a zbog toga što je riječ o individualnim savjetovanjima, prethodno je potrebno dogovoriti termin u udruzi. Program naših klubskih aktivnosti je program koji provodimo od 8 ujutro do 8 navečer, od ponedjeljka do petka. Organiziran je u našim prostorijama, dakle na adresi Nova cesta 86. Program zapravo obuhvaća različite aktivnosti grupirane u edukacijske, sportsko-rekreacijske, kulturno-umjetničke i savjetodavne aktivnosti i aktivnosti vježbanja. Najveći interes članovi iskazuju za aktivnosti vježbanja koje obuhvaćaju kineziterapiju, korektivnu gimnastiku, tai chi, vježbanje u vodi, nordijsko hodanje, planinarenje i radnu terapiju. Međutim, ne zaostaje puno niti interes za ostale aktivnosti, pa tako član Udruge invalida rada Zagreba može učiti strani jezik, baviti se digitalnom fotografijom, dobiti pomoć u području digitalne pismenosti, može igrati šah, belot, pikado, stolni tenis ili kuglati, a onda sudjelovati i u sportsko-rekreacijskim susretima i natjecanjima. Uz navedeno član može crtati i slikati ili izrađivati ručne radove koje potom izlažemo na internim i javnim izložbama. Također članovi mogu plesati, pjevati, glumiti, a potom tu umjetnost i svoje sposobnosti i vještine prikazati na internim i javnim nastupima. Uz sve to nabrojano, za članove su osigurana i razna grupna individualna savjetovanja i motivacijske radionice u području psihoterapije i logoterapije. Program ljetovanja provodimo u suradnji sa Specijalnom bolnicom za medicinsku rehabilitaciju Talasoterapija Crikvenica Primorsko-goranske županije, a kroz program članovima udruge i članovima njihovih obitelji osiguravamo povoljniji smještaj u morskom okruženju kroz ljetne mjesece. Ako žele, također im je osigurana i mogućnost obavljanja nekih od medicinskih usluga. Rekreacijsko-zdravstveni program je program koji provodimo u suradnji sa dvije specijalne bolnice za medicinsku rehabilitaciju, Varaždinske toplice i Talasoterapija Crikvenica. Kroz tu suradnju članovima je osiguran povoljniji smještaj tijekom obavljanja medicinskih rehabilitacija i terapija, a to obavljaju na temelju liječničke uputnice. Uz te dugogodišnje programe nastavit ćemo i provoditi 2 sufinanciranja programa, odnosno arturiranje koji sufinancira Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike i program Savjetom prema inkluziji koji sufinancira Grad Zagreb. Svakako ćemo se javljati i na druge
natječaje i javne pozive sa drugim programima i projektima, pa evo pozivam vas da nam držite fige da rezultati budu uspješni. Puno je programa, a malo je vremena. Vratit ćemo se razgovoru s magistrom Lazić nakon pjesme. Slušate emisiju Moje normalno. U emisiji Moje normalno razgovaramo o osobama s invaliditetom i upoznajemo njihovu stranu priče. Slušate emisiju Moje normalno. Na početku smo ožujka. Ovaj mjesec je i Nacionalni dan invalida rada. Naša gošća, voditeljica stručne službe u Udruzi invalida rada Zagreba, Ana-Marija Lazić, otkrila nam je kako će obilježiti ovaj dan. Nacionalni dan invalida rada obilježava se svake godine 21. ožujka, pa će tako Udruga invalida rada Zagreba ove godine na sam dan 21. ožujka organizirati upravo to obilježavanje. Cilj tog dana, odnosno obilježavanja tog dana je ukazati javnosti na probleme invalida rada i ostalih osoba s invaliditetom, ali i na važnost primjene adekvatne zaštite na radu s ciljem prevencije nastanka ozljeda na radu, odnosno nastanka različitih invaliditeta i tjelesnih oštećenja. Ove godine, osim što ćemo se prvobitno osvrnuti na povijest nastanka nacionalnog dana, naravno i naglasiti važnost zaštite na radu, otvorit ćemo i izložbu likovnih radova, čija je autorica gospođa Blanka Šimecki, članica naše udruge, a nakon toga će prisutne zabaviti muški pjevački zbor Bistrani. Pa eto, ja koristim ovu priliku pozvati sve zainteresirane da se 21. ožujka pojave u Zagrebu na adresi Nova cesta 86. Program će početi u 17 sati i ulaz je besplatan za apsolutno sve zainteresirane građane. Osim Nacionalnog dana invalida rada, Udruga invalida rada Zagreba tijekom godine organizira još nekoliko manifestacija. Ovdje bih još samo napomenula da ćemo tijekom godine organizirati i različite događanja koja su invalidima rada i ostalim osobama s invaliditetom od značaja. Prvo smo spomenuli kalendarski što nas očekuje, a to je obilježavanje Nacionalnog dana invalida rada. Zatim nas u travnju očekuje organizacija glazbenog koncerta pod nazivom 7 suza za Zlatka Bočkala. Tom prigodom ćemo organizirati nastup nekoliko amaterskih pjevačkih zborova u spomene na Zlatka Bočkala, nažalost pokojnog, ali divnog čovjeka i uspješnog predsjednika Udruge invalida rada Zagreba. U svibnju ćemo organizirati sportsko-rekreacijsko natjecanje naziva 11. Memorijal Marije Topić. Tom će se prigodom odazvati otprilike 150 invalida rada i oni će se sportski boriti u 7 sportskih aktivnosti, a to su belot, šah, pikado, stolni tenis, streljaštvo, viseća kuglana i igra preciznosti na baci krug. Taj ćemo susret organizirati na rekreacijskom sportskom centru Jarun u spomen gospođi Mariji Topić, nažalost pokojnoj također, ali predivnoj ženi i vrlo uspješnoj predsjednici, zahvaljujući čijem gotovo 14-godišnjem angažmanu u udruzi. Udruga danas ima status najbrojnije udruge koja okuplja osobe s invaliditetom ne samo na području grada Zagreba i Zagrebačke županije, već na području cijele Republike Hrvatske. Nakon ljeta nas očekuje organizacija 58. rođendana udruge. Tom ćemo prigodom organizirati tematsku tribinu, zatim svečanu dodjelu nagrada, zahvalnice i priznanja, a potom i izložbu i druženje uz glazbu. I pred sam kraj godine, početkom prosinca, organizirat ćemo sada već tradicionalnu predbožićnu priredbu naziva I mi smo zvijezde. Tom prigodom će osobe s invaliditetom zainteresiranim građanima prikazati svoje umjetničke sposobnosti i vještine. Ulaz na sva ta događanja bit će besplatan, pa evo još jednom ovim putem pozivam i slušatelje ZFM radija, a i vas u studiju da nam se pridružite u četvrtak 21. ožujka na adresi Nova cesta 86 u 5 sati. Hvala na pozivu, svakako se vidimo tamo, a mi se čujemo opet u sljedećoj emisiji Moje normalno. Hvala na slušanju. Slušali ste Moje normalno. Ova emisija sufinancirana je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.